Moja baka je umrla od raka u februaru 2012. godine. Moja cijela obitelj je bila u kući moje bake kako bi obavili zajedničku molitvu. Noć prije, moj 4-godišnji rođak je rekao mom djedu: "Laku noć djede, nemoj biti tužan, vidjet ćeš baku sutra." Svi smo bili začuđeni i mislili da izgovara molitvu. Djed je umro sljedećeg jutra. Kada je moj sin imao oko 4 ili 5 godina, bili smo u WC-u prije spavanja i on je prao zube. Ispala mu je četkica, a ja sam krenuo da je dobavim, kad je on samo zurio u mene i rekao: "Tata, zašto taj čovjek ima nož?" i pokazao iza mene najbrži 180 stepeni koji sam ikada napravio. Kada je moja kćer imala oko 4 ili 5 godina, živjeli smo u kući koja je bila pretvorena u 3 odvojena apartmana. Živjeli smo u podrumskom dijelu. Zbog načina na koji su se pretvorili u kuću, ispod jednog stubišta bilo je maleno popločeno područje koje je u svojoj sobi imalo mali ormar. Jedne noći dok se pripremala za krevet, čula sam je kako razgovara sa nekim u svojoj sobi. Pokucala sam i pitala je li ona zvala mene. Njezine riječi: "Ne, razgovarala sam s dječakom koji živi u mom ormaru, mrtav je." Moj dobar prijatelj i supruga kupili su ono što se ovdje smatra starom kućom. Jednog su dana renovirali podrum dok sam im bio u posjeti. Bio sam tamo dolje sa svojim sinom koji je u to doba imao oko 2 godine i još nije mogao govoriti punim rečencama. Uzeo je moju ruku i odveo me do čistog dimnjaka sa hrđavim metalnim vratima na njemu. Podigao je pogled i rekao: "Tamo dolaze mrtve bebe." Bio sam užasnut, prvo jer kao što sam rekao, dijete je jedva moglo govoriti, a kamoli nešto reći. Sumnjam da je čak znao šta znači riječ mrtav. Siguran sam da mu to nitko ne bi rekao i da nisu postojala ni jedna starija djeca koja bi mu to rekla u šali. I dalje me zanima zašto je to rekao. Moja kći i ja probudili smo se jedno jutro i obično smo pričali neko vrijeme dok ne ustanemo. Okrenula sam se na stranu tako da su mi leđa bila okrenuta prema vratima. Moja kćer ustaje i pita: "Mama, tko je to?" i pokazuje iza mene. Nisam se htjela okrenuti, ali u jednom momentu sam pomislila da će me neko ubiti. Onda sam se okrenula i nitko nije bio tamo. Najstrašniji trenutak mog života.